U Hrvatskoj smo ovih dana saznali da je bivši ministar u Plenkovićevoj vladi Darko Horvat muljao s poticajima. To jest da je novce hrvatskih građana bez kriterija isplaćivao svojim i Pupovčevim prijateljima. Isto tako znamo da je DORH uhitio samo Darka Horvata, ali Borisa Miloševića i Milorada Pupovca nije uhitio. Ako slijedimo logiku njemačkog ministra, onda je to teška zlouporaba i selektivna primjena zakona. Dakle, to bi po njemačkim standardima bila tiranija. Jer zašto je uhićen Darko Horvat, a ne i Milorad Pupovac? Znači li to da je Darko Horvat Srbin, da ne bi bio uhićen? Kako se to provode zakoni u Hrvatskoj? Sličnu situaciju imamo i u slučaju Zagrebačkog adventa u kojoj su tri tvrtke učinile identična kaznena djela, ali je procesuirana samo jedna. Shvaćaju li pravosudna tijela da ne postoji selektivna pravda, već samo pravda? Ukoliko je selektivna, onda ona nije pravda, već najgora nepravda. DORH mora znati odgovor i mora ih dati hrvatskoj javnosti na ova pitanja, jer evidentno je da tijelo koje je zakonski zaduženo za provedbu zakona krši te iste zakone. Svi mi znamo da DORH djeluje za potrebe političkih i društvenih moćnika, ali taj DORH mora znati da postoje osobe u Hrvatskoj, a tu ubrajam i sebe, koje ne znaju njihove koje ne samo da ne znamo, nego nas ne zanimaju njihove demagoške floskule i bizarna objašnjenja, već za nas isključivo vrijede činjenice i zakoni. I tu kompromisa nema. Ili je nešto zakonito, ili je protuzakonito. Ovdje treba naglasiti da korupcija koju čine vladajuće strukture, a koje imaju zaštitu u pravosuđu, jest glavni uzročnik zašto je Hrvatska u dubokoj krizi i zašto hrvatski građani odlaze iz svoje prelijepe domovine. Sljedeće činjenice moraju biti rasvjetljene te pojašnjene. Prvo, DORH je bio u posjedu kompromitirajućih informacija o Horvatu, Pupovcu i ostalima već godinu i pol dana. Koji je razlog da se subotom teatralno uhićuje ministra? DORH je bio dužan djelovati odmah po spoznaji o počinjenju kaznenog djela, a ne tek nakon 18 mjeseci. Zašto DORH-u treba godina i pol dana da reagira na krađu novca hrvatskih građana? I onda glume hitnost i uhićuju subotom. Tobože nisu mogli čekati ponedjeljak. DORH se ponaša kao public relation agencija, a ne kao pravosudno tijelo. Drugo, Darko Horvat je predsjednik upravnog vijeća CERP-a. Osobno imam dokaze da je skrivao kriminal u CERP-u i to ne bilo kakav kriminal. Naime, revizorica Nada Ružić je utvrdila da je ravnatelj Milan Plečaš počinio štetu za hrvatske građane u visini od 104 milijuna kuna. Nada Ružić je obavijestila Darka Horvata o tom kriminalu te iz tog razloga dobila otkaz. DORH je upoznat s ovim kriminalom, uostalom to je objavljeno u tjedniku Nacionalu. Znači, imali su informaciju. Zašto DORH nije uhitio Horvata zbog ovog kriminala, već ga uhićuje zbog minimalnih iznosa ako uspoređujemo ova dva slučaja? Nadalje, u CERP-u dominira Plenkovićev prijatelj, izvjesni odvjetnik Daniel Klobučar. Zašto DORH nije istražio poslovanje CERP-a s odvjetnikom Klobučarem i visine računa koje Klobučar ispostavlja državnoj agenciji CERP? U demokratskom društvu čelni čovjek izvršne vlasti na ovakve teške optužbe mora se očitovati, a DORH je dužan te tvrdnje istražiti. Visina računa koje ispostavlja Klobučar i način na koji vodi te sporove navode na sumnju da naplaćuje previsoke iznose i da se namjerno rastežu slučajevi kako bi se isti ti visoki računi mogli ispostaviti. U ovom se slučaju mora postaviti pitanje je li nastala šteta za državni proračun. Sama Nada Ružić kaže kako se Plečaš i Klobučar pozivaju na Plenkovića i kako im zbog toga, kako kažu, nitko ništa ne može. Ako je to istina, onda je Plenković izravno upleten u korupciju i to je DORH dužan istražiti, jer to tvrdi interna revizorica CERP-a, što će reći osoba koja ima informacije te je kvalificirana za utvrđivanje činjenica. Treće, informacija koja je dospjela u javnost da su potpredsjednik vlade Milošević i Pupovac pošteđeni uhićenja jest jedan od najvećih skandala u novijoj hrvatskoj povijesti. Ova činjenica je dokaz da su zakoni u Hrvatskoj suspendirani, a iz tog razloga Hrvatska je svakim danom sve siromašnija te nema stranih investicija. Iz tog se razloga sustav državne vlasti raspada, povjerenje u institucije svakim se danom sve više srozava,
a to posljedično ima utjecaj na hrvatsko gospodarstvo. Tko to ima pravo nekoga ekskulpirati od zakonske odgovornosti? Tko to u DORH-u i u državnoj vlasti sebi uzima za pravo stavljati se iznad zakona? Tko to, unatoč dokumentiranim navodima po kojima su Pupovac, Milošević i Jeckov sudjelovali u koruptivnim radnjama na štetu poreznih obveznika, tko to sebi uzima za pravo navedene osobe staviti iznad zakona? To pravo nema nitko. Zašto onda nisu uhićeni? Sve ovo što sam navela jesu dokazi da cijelo vodstvo DORH-a treba smijeniti. Hrvatska treba DORH koji radi po zakonu i koji ne poznaje ni političke, ni bilo koje druge kriterije, nego samo Ustav i zakone. Svaki hrvatski građanin treba biti svjestan da je korupcija glavni uzročnik njegove niske plaće, njegovih profesionalnih i znanstvenih prepreka, visokih poreza te obespravljenosti na svakom koraku. Od zdravstva do sudstva, pa sve do poljoprivrede i turizma. Do koje razine su vladajuće strukture pogubljene, svjedoči njihova uznemirenost, što predsjednik vlade nije znao da će mu ministar biti uhićen. U ovome kontekstu se javljaju koje kakvi udbo odvjetnici koji govore da je praksa da se vladu obavještava kada će i tko će biti uhićen. Tom stavu se među ostalim pridružila i jedna bivša ministrica. Doista, kada ovo ne bi bilo tragično, bilo bi smiješno. Takva praksa postoji naravno samo u totalitarnim režimima. Pa pravosuđe postoji da radi po zakonu, a ne za vlast. Pravosuđe plaćaju hrvatski građani da rade za te građane. Usput budi rečeno, u hrvatskom ustavu piše da je DORH neovisno i samostalno tijelo, a neovisno tijelo ne daje nikomu obavijesti, već samo onom koga je zakon za to odredio, a u slučaju DORH-a to je Sabor, a ne vlada. Postavlja se pitanje na koje se pravo pozivaju vodeći pravnici u Hrvatskoj. Ili oni ne razumiju pravo, ili su dio korupcionaške strukture, jer to što govore nema nikakve veze s pravom. Tako naopako shvaćanje zakona i takva predodžba kako zakone treba primjenjivati jest sukus svih hrvatskih problema, jer to shvaćanje jest totalitarno i opasno je po demokratski poredak. Moćnici u Hrvatskoj smatraju da mogu što hoće i kako hoće. Ali takova država nije pravna država, već tiranija ili hajdučija u kojoj samo pojedinci profitiraju, a većina naroda pati. Vladajuće strukture besramno zahtijevaju od hrvatskih građana da se divimo njihovoj protupravnoj korupcionaškoj politici, oni traže da im plješćemo zato što nas kradu i bogate se na naš račun. Čak se javio i bivši Plenkovićev i Račanov savjetnik koji besramno kaže da smo mi Balkan, a ne Skandinavija, te da se kod nas ne daju ostavke za sumnju u korupciju. U prijevodu, on traži da hrvatski građani prihvate korupciju kao normalno stanje. Taj isti gospodin je samo od grada Pule uprihodio 4 milijuna kuna za marketing i komunikacije i njemu naravno ne odgovara transparentnost. Njemu i njemu sličnima odgovara nered i balkanska močvara koju oni stvaraju. Međutim, hrvatskim građanima odgovara europska uređenost i vladavina prava. Zato tim dubioznim likovima s ovoga mjesta odgovaram da Hrvati i Hrvatska nisu Balkan, već su srednjoeuropska i civilizirana nacija koja će uspjeti stvoriti državu u kojoj se zakoni poštuju, a muljatori i samozvani stručnjaci će biti kažnjeni za svoj lopovluk. Sjetimo se, austrijskom je kancelaru tamošnje tužiteljstvo upalo u ured predsjednika vlade i izvršilo premetačinu. Po logici hrvatskih moćnika, austrijski istražitelji su trebali najaviti austrijskom kancelaru da istražuju. Apsurd. Ovi stavovi koje spominjem, a koji su izgovoreni u hrvatskom javnom prostoru, da ih je izrekao netko u austrijskoj javnosti, toga bi proglasili umno poremećenim. Ali ne, u Hrvatskoj se takvi smatraju stručnjacima, i u tome jest hrvatski problem. Vladajući moćnici u Hrvatskoj ne razumiju da je vladavina prava kada nitko nije iznad zakona i kada svatko odgovara za svoja djela, neovisno o tome kojeg je društvenog, znanstvenog ili imovinskog statusa. Pravna država ne poznaje iznimke. Ako one postoje, onda to nije pravna država, već tiranija. Močvara. Država u kojoj vlada korupcija je poput restorana ispred čijeg se ulaza nagomilao otpad koji uzrokuje jako neugodan miris. Nitko normalan ne ulazi u takav restoran. Tako u Hrvatsku, odnosno u Hrvatskoj, upravo zbog korupcije ne dolaze strane investicije.
A zbog nedostatka stranih investicija, hrvatsko gospodarstvo nema zamaha, a to rezultira siromaštvom, niskim plaćama i odlaskom naših ljudi u inozemstvo. Dame i gospodo, Andrej Plenković je na svojoj konferenciji za medije u subotu grubo napadao protukorupcijsku akciju DORH-a. To bi u svakoj funkcionalnoj državi rezultiralo njegovim odlaskom, njegovom ostavkom. Međutim, Plenković i vladajuća vrhuška time su pokazali da žive u svom izoliranom svijetu. Plenkovićeva tvrdnja da se izborio za prolongiranje roka do kada Hrvatska mora potrošiti interventna sredstva za obnovu nakon potresa spada u veće nebuloze koje Hrvatska čula. Jedna poslovica kaže, bezuman se hvali onime čega se pametan srami. Rok za trošenje interventnih sredstava u Europskoj uniji nikada nije prolongiran iz jednostavnog razloga jer svatko normalan interventna sredstva odmah i troši. A Plenkovićeva vlada interventna sredstva drži u banci dok nam ljudi žive u kontejnerima. To je krunski dokaz da ova vlada nema ni sposobnosti, ni orijentaciju, ni viziju. Činjenica da nam Europska komisija i sve druge međunarodne institucije atestiraju najvišu korupciju u Europskoj uniji, te da hrvatski građani imaju najnižu platežnu moć nakon Bugara, govori o tragičnim posljedicama korupcije. Umjesto da mediji temeljito izvještavaju o protupravnom djelovanju najviših tijela državnih vlasti, što oni čine? Oni problematiziraju je li Plenković trebao znati da će njegov ministar biti uhićen. Svakome je jasno da pravosuđe postoji kako bi spriječavalo nepravilnosti. Po kojoj logici bi onda to isto pravosuđe trebalo izvještavati izvršnu vlast da je istražuje? Ovdje vidimo kakav je paničan strah među vladajućim moćnicima i kakav strah imaju od neovisnog pravosuđa. Jer kada bi pravosuđe bilo samostalno i neovisno, kako će jednom morati biti i kako je i po sadašnjem Ustavu i zakonu propisano, onda ni vodeći političari, ni vodeći medijski akteri, ali ni vodeći pravosudni dužnosnici neće biti na svojim funkcijama. Doista, mediji u Hrvatskoj zajedno s pravosuđem predstavljaju ključnu prepreku u demokratskom i gospodarskom razvoju Hrvatske. Jer moćnicima odgovara ovakva Hrvatska u kojoj se građane za najmanje iznose ovršuje i izbacuje iz njihovih domova, dok Plenkovićeva vlada sa svakojakim dubioznim likovima, kao što je Pupovac, hladnokrvno i zajedničke državne blagajne otuđuje novce. Doista, pitanje svih pitanja u Hrvatskoj je vladavina prava. Zato svi ti akteri, od medijskih urednika do pravosudnih i političkih dužnosnika, trebaju pogledati sudbinu Darka Horvata. Vrijeme koje dolazi jest vrijeme polaganja računa, a tada vas nitko neće pitati jeste li neku protuzakonitost radili po nalogu, jer će tada odgovornost biti na osobi koja je to nešto počinila. Posebno ovo poručujem ministrima i direktorima državnih tvrtki. Dobro razmislite, radite li za svoj narod ili za svoje odnarođene nalogodavce. Deseci tisuća hrvatskih građana pati zbog odnarođene i korumpirane vlasti. Pogledajte slučaj Darka Horvata i budite svjesni kako takovi završavaju. Hrvatska može i Hrvatska će se zato izboriti, a to je vladavina prava i jednakost pred zakonom svih svojih građana. Hrvatska će se riješiti korupcije i nepravde i postaće država bogatih i zadovoljnih građana. Za to se borim ja i tisuće koji mi se javljaju i podržavaju tu borbu. I zato ćemo ju uspjeti, zato što je to naše pravo.